božićnoj epizodi emisije Našim krajem za vas smo pripremili sljedeće teme. Poslušajte kako zvuči tradicionalni božićni koncert Puhačkog orkestra Rozga. Otkrite što se sve našlo u ponudi Božićnog sajma u Mariji Gorici. Saznajte na koji način se održavaju božićni običaji u Šenkovcu. Tradicionalni božićni koncert Puhačkog orkestra Rozga ponovno je u župnoj crkvi Svete Ane okupio velik broj onih koji su htjeli uživati u kvalitetnoj izvedbi i blagdanskoj atmosferi. Božićni koncert održavaju od 1998. a svaki put na pozornici im se pridruže i poznati gosti. Stvarno prekrasno. Nemam riječi, mislim, to se mora doživjeti, eto. Koncert je stvarno bio predivan i stvarno mi se svidio, bili su odlični. Ove godine na našem božićnom koncertu gostovala je Danijela Stanišak, njezin zbor učiteljica iz osnovne škole iz Klanjca. Gostovao nam je i gospodin Joško Drniković i gospodin, oni su bili pjevači, a kao narator to je bio gospodin Pero Juričić. Ove godine izveli smo tradicionalne svjetske božićne stvari i naravno naše tradicionalne bez kojih ne ide, pogotovo ne u ovakvom ambijentu naše crkve koju zaista i volimo vidjeti kad je ovak puna. A naravno kraj čuvamo za Bečku šumu i za Štrausove valcere. Mislim da su se već svi naviknuli da s time završimo i to je gušto. Nakon koncerta, posjetitelji su mogli uživati u izložbi fotografija koja prati 115 godina dugu povijest Puhačkog orkestra Rozga. Napravili smo jedan kolaž najstarijih fotografija, pa skroz presjek do današnjeg dana. Dakle, imamo more fotografija, jako puno fotografija, međutim, evo, moj dragi prijatelj i prijatelj orkestra, Čedo Ostriš, on nam je postavio izložbu u Zaprešiću, tako da smo od 200 slika smanjili na 100, pa na 50, pa je onda ostalo 20 slika koji evo, na neki način obilježavamo te periode orkestra. Neke fotografije stare su gotovo 100 godina. Mi imamo sačuvanu jednu fotografiju iz 28. gdje je bila prva svadba, ali obzirom na njezinu kvalitetu nismo ju postavljali. Stoga smo uzeli evo sliku, evo ova je iz 20. godine, prva sačuvana. Nakon toga možete vidjeti daljnji presjek djelovanja orkestra, odnosno u početku je to bila limena glazba, a 98. godine smo promijenili ime iz limene glazbe u Puhački orkestar kako bi malo animirali mlađe naraštaje, jer uvijek pleh glazba uvijek podsjeća na sprovode, iako ste vi mogli i večeras mogli se uvjeriti da ipak glazba može i neke drugo svirati, da nisu to samo pogrebne i posmrtne, kak inače se povezuje pleh glazba sa takvim tipovima svirke. Duga povijest ostaće zabilježena i u vidu monografije Puhačkog orkestra Rozga. Ove godine završavamo monografiju povodom proslave 115. obljetnice Puhačkog orkestra uz pomoć Matice Hrvatske Ogranak Zaprešić i smo dobrotvor naše općine Dubravica i uz pomoć Hrvatske lutrije. Puhački orkestar trenutno ima izvrsne rezultate i prepoznat je na cijelom području Republike Hrvatske pa i šire. Mi smo poduprli izradu monografije i tu će biti opisano, dakle, djelovanje Puhačkog orkestra kroz protekle godine, dakle, svi njihovi rezultati i uspjesi koje su doživjeli u svom radu. Tko se može dičiti ovako dugom tradicijom kao Puhački orkestar Rozga? Stoga vrijedi ostati zabilježena ljubav prema glazbi i puhačkim instrumentima koja se u ovom kraju prenosila s koljena na koljeno.
Od božićnih ukrasa i rukotvorina do kolača, domaćih proizvoda i prigodnih poklona. Sve se to moglo naći na još jednom božićnom sajmu u Mariji Gorici. 23 izlagača su opet u Mariji Gorici. Na štandovima se može naći svi domaći proizvodi. Znači, zaboravimo neki uvoz. Ja stalno govorim, mi imamo sve, samo moramo se svi skupa udružiti i znati gospodariti. I onda će biti svima bolje. Imate, vidjeli ste i sami, da imate od hrane pa do rukotvorina. Sama policijska postaja Zaprešić koja nas prati, evo 9 godina, pa i oni su s nama, dijele letke za dobro i mir, i napravili smo u suradnji s njima kemijske olovčice koje dijele našim najmlađima, pa tako da i oni pokažu zapravo da ih usmjeravamo na pravi put. Da se u Mariji Gorici sve vrti oko najmlađih, govori nam i to tko su bile glavne zvijezde pozornice božićnog sajma. Izvođači programa su bili naša dječica, Vrtić Bambi, baletna skupina iz Zaprešića, koje su i naše curice iz Marije Gorice, također Ritmokracija Mažuretkinje, gdje isto sudjeluju naše djevojčice iz Marije Gorice. Kulturno-umjetnički program je i također nastavio Kuc Gubidan. Bila su tu školska djeca, evo, bila za svako po nešto. I što ima ljepše nego družiti se sa djecom, jer onda i postaneš i mlađi i svijet je onda i draže i ljepše. U bogatoj ponudi božićnog sajma svatko je mogao pronaći nešto za svoj blagdanski stol. Imamo tradicionalnu vrhnjaču i makovnjaču, to je van kategorije, mislim, domaće, a ovi sitni kolača razno radi jedno 20-ak vrsta najmanje, sad da ne bi išlo sve skupa zbrajati koliko ima, da. I onda cure, brezance, mlince, i tak, božićni ukrasi za podbor, za nabor i tak svašta imamo, pekmeze. Volim taj kraj naš, ljepot je, pa pogotovo kad ja to još ukomuniram sa pčelama, jer one su dio prirode, naše svakodnevnice, i onda život postaje ljepši i interesantniji. Bilo je u Zagrebu tada više licitara, znate, par njih. I čujte, bio je težak put, ali sve sad je sve manja prodaja, znate. I mogu vam reći da mlađa pokoljenja toliko ne drže do toga, već ovako stari, ozbiljniji, znate, a mladi su se dali drugom načinu života. Da ima još nade za milenijsku generaciju, pokazuje Dora Jakševac, koja je nagrađena zbog svojih školskih uspjeha. Dobila sam ovu nagradu zbog svog uspjeha u školi. Imala sam prvo mjesto na državnom natjecanju iz prometa i logistike i zbog toga sam dobila izravan upis na Prometni fakultet u Zagrebu. Htjela bih se prvo zahvaliti svojoj općini, načelnici i svim ljudima koji me lijepo poticaju svaki dan, i htjela bih se zahvaliti svima. Završila sam osnovnu školu u Mariji Gorici, nakon toga sam pohađala zrakoplovnu tehničku školu u Velikoj Gorici. Odličan sam učenik od malena i mislim da su svi to prepoznali i u osnovnoj i u srednjoj. Evo, i sad sam na fakultetu i drago mi je zbog toga, jer je to veliki poticaj za nas. Želja mi je da postanem pilot jednoga dana. Trenutno to nije moguće financijski za mene, ali nadam se da ću jednoga dana stvarno postati. Uz ovakvu mladost nema zime za općinu Marija Goricu, koja grabi punim stopama naprijed. 2018. godinu možemo rezimirati kao pozitivnu godinu. Jest da je teška, svaka godina na svoj način teška, ali ovoga, kad planiraš na početku, kad imaš svoj cilj, onda i taj cilj ostvariš. Imamo puno projekata u najavi, puno projekata smo započeli, puno i pri samom završetku, ja vjerujem da će se sve to ostvariti. Božićni sajam je, sudeći prema punim vrećicama kojim će posjetitelji razveseliti svoje najmilije, bio pun pogodak. Adventsko vrijeme udruga Ivana Perkovca iz Šenkovca iskoristila je za druženja i aktivnosti za sve svoje članove. Tako su se u staroj školi okupili na radionici izrade božićnih ukrasa. A ovdje je večeras toplo, veselo, radosno, sa mlađim i starijim članovima, s našim prijateljima, s našim gostima. Izrađuju se anđeli, jaslice svijetle, miriši kuhano vino, domaći kolači. I evo, svi okupljeni u zajedništvu, prijateljstvu, iščekujemo Božić.
radujemo se blagdanima, radujemo se što eto svijetli i ispred stare škole u Šenkovcu i u našoj staroj školi. Radionica se posebno svidjela malim polaznicima, koji su vješto i maštovito izradili mnoge ukrase i poklone za svoje najmilije. Smo bukete cvijeća, anđele, privjeske i svašta nešto smo radili. I do sad mi se najviše sviđa kad smo radili bukete i anđele. Sad radiš anđele? Da. Šta radiš anđele? Pa da mogu pokloniti ili mami, tati ili svima, da mogu staviti ispod bora. E, po čemu su ovi anđeli posebni? Od čega se oni izrađuju? Oni se izrađuju od krep papira, štapića za ražnjiće i kuglice od stiropola. Jasle i ukrasi. A za šta izrađuješ anđele? Da li možda za jaslice? O, ne, nego da dam roditeljima za Božić. A imaš jaslice pod borom? Da. I što sve ima u tim jaslicama? Ima Isusek, Marija, Josip i ovi tri sveta kralja i životinja. A osim izrade ukrasa i anđela od papira, udruga Ivana Perkovca imala je još jedan razlog za veselje i dobru atmosferu ovih blagdana. Mi smo ove godine dobili na dar, kao i prošle, jaslice našeg prijatelja iz Bistre, Perice Novosela. A ove godine se posebno radujemo zato što su one ostaće trajno u našem vlasništvu. I eto, mi smo rekli večeras da je ovo najljepši dar koji je udruga Ivana Perkovca dobila otkad je ovdje u staroj školi. Jaslice Perice Novosela poznate su diljem našeg kraja, a nastaju, kako sam umjetnik priznaje, vrlo spontano. Moje jaslice nastaju zadnji čas, mogu da tako reći. Znači, kroz cijelu godinu se pripremam nekako vizualno kako složiti jaslice, a na kraju nastanu zadnji čas kad uzmem sve u ruke i krenem. Jednostavna slika dolazi sama od sebe i tu nema nikakvog plana ni pripreme. Kako složim, tako je. Materijale za svoja umjetnička djela Perica skuplja tijekom čitave godine. Uz ručno rađene jaslice i kreativnu radionicu, članovi udruge Ivana Perkovca blagdansko vrijeme proveli su u ugodnoj atmosferi u društvu prijatelja i suradnika. U nastavku pogledajte kako su božićne blagdane obilježili u Kraljevom vrhu. Otkrite čime je djed Božićnjak nagradio dobru djecu iz Bistre. Kud Mihovil Krušlin svojim božićnim koncertom ponovno mještanima uljepšao blagdane. Svečanom priredbom s temom Božić jučer, danas, sutra u Kraljevom vrhu krenulo se s proslavom blagdana Božića. Uz pjesmu Plesi igrokaze publika se prisjetila starih običaja i božićnih napjeva, a najviše osmijeha na lica okupljenih izmamili su nastupi onih najmlađih. Priprema smo, ko nam je pripremu napravio, možda teta Mira za nekim ljudima. A šta ste točno radili? Pa radili smo anđele, znači anđele. Jeste plesali? Da. Jeste imali neki igrokaz? Plesali, ali smo pjevali, imali smo igrokaz i... Kako ti je bilo? Dobro, lijepo. Ja sam bio pastir i pripremili smo tak nešto za Božić, to kako Isuse... I kako se treba ponašati za Božić, da nisu bitni pokloni to, nego obitelji to. Što je tebi najbolje kod blagdana Božića? Pa da sam svojom obitelji. Autorica predstave, gospođa Mirjana, za mališane imala samo riječi hvale. Ja sam zadovoljna jako sa djecom, ali mi odrasli nismo baš dobro odradili svoje, malo smo zakazali. Djeca su skužila sve. Dodavali su svoje riječi, bilo je improvizacije kod glume, posebno obitelj 2025.
Inače, Kolina je bila jedan lik iz 2050. kad već žena nema muža, nego ima robota za muža ili nešto u tom smislu. Znači, kompjuterizacija nas vodi potpunom otuđenju i samovanju, ja bih rekla, i hladnoći. Ideju za predstavu dobila je gledajući koliko vremena djeca i odrasli provode zatvoreni u svome svijetu u društvu mobitela. Zašto Božić jučer, danas, sutra? Zato što su se nekad obitelji jako puno družile, a danas obitelj je uglavnom na mobitelima, kompjuterima. Danas obitelj nema vremena ni za što. Prije su ljudi hodali pješice i stizali svugdje. Danas imamo skupe automobile, imamo mobitele, imamo telefone, imamo WhatsApp, imamo poruke, ali nemamo jedni druge. Priredbi se pridružila i prijateljska udruga Petrože iz Krušljevog sela. Uz tamburaški sastav vikendaši okupljene su zagrijali božićnim pjesmama. Evo, zahvaljujemo se još jedan put, inače udruzi djevojaka žene iz Kralja Vrha na pozivu, što nam je ujedno isto još omogućilo da proširimo suradnju na općinu Jankovlje u još jednom većem obimu, inače surađujemo sa KUD-om Jankovlje, a u ovom slučaju smo pripremili božićne recitale, božićne pjesme, te pjesme kajkavskog izričaja koje smo predstavili na svoj poseban način uz tamburaški sastav vikendaši. Iako je predstava bila svojevrsna kritika modernog društva, još uvijek ima onih koji čuvaju stare običaje. No, mi njegujemo jedan drugi vid kulture, da s djecom i mladima, sa našim ženama isto također, kitimo bor, kuhamo dobro vino domaće, kuhamo čaj, pa se družimo, pjevamo stare pjesme, obnavljamo nekakve napjeve, i obično i ponekad, ali i u stvari stalno, pripremamo uvijek neki novi igrokaz, recitale s djecom, a potičemo da u stvari potičemo time na čitanje, na pamćenje, na druženje, razvijanje motorike kroz te načine i kroz te programe, a ujedno očuvamo svoju kulturnu baštinu. Kako tvoja obitelj slavi Božić? Kako vi to slavite? Jako sretno i mi volimo Božić. Što ti je najljepše kod Božića? Kad se igram kod na snijegu ili tako nešto, kad se grudam. Upravo su djeca bogatstvo svakog mjesta, a ovdje su uz mentorstvo svojih učiteljica pokazala da i ona znaju cijeniti kulturno bogatstvo svoga kraja. U pratnji članova motokluba Bistra iz daleke Laponije, u Bistru je stigao djeci omiljen starac, djed Božićnjak. Dobra djeca koja slušaju roditelje, koji uče, koji su marljivi, tu je djed Božićnjak. Slatkim darovima počastio je mališane, koji su za njega imali puno pitanja. Ste dugo puštali bradu? Pa pitali smo ga da di živi, zake nema prave saonice, zake nema sobove. Što vam je rekao? Pa ove godine baš nema puno snijega, pa nije mogao doći, nije mogao letati po zraku i tako. A što ti znaš, otkud dolazi djed Božić? Pa mislim da je iz Laponije, tak neke. A negdje sa sjevera, jel? Da, tak neke. I što vam je to danas donijelo, znate? Pa slatkiše, poklone. Jel tebe to veseli, hoćeš podijeliti svoj poklon s nekim? Da, naravno. Pokloni su mi super, doma ću ih još podijeliti s bratom i tu mi je isto sve super. Jel znate što ste dobili? Pa da, tu. I dobio sam štapiće, torticu, životinsko carstvo, bananko, smokiće i napoletan. Jel ti se to sviđa, hoćeš ti podijeliti s nekim? Pa podijelit ću sa braćom, jer moj brat jako voli slatkiše. I dok su se djeca veselila slatkišima i odrasli su našli nešto za sebe. Mjesni odbori organizirali su i kušanje kuhanog vina, domaćice su se uključile s kolačima i kiflicama, a u Gornjoj Bistri bilo je i pjesme i plesa. Organiziramo za doček djeda Božićnjaka i kićenje našeg bora tu na našoj rundi. Lijepo nam je tu vani i svakako ljepše nego da smo u toplome domu, društvenom domu, normalno.
I svake godine imamo sve više djece i tako da, evo, to je tradicija postala. Darove pripremamo i neki adventski događaj, odnosno podjelu darova već duži niz godina. Pripremili smo slatke paketiće za svu djecu, a za odrasle kuhano vino, čaj, kolačiće. Malo se podružimo, zapjevamo koju pjesmu i to je to. Na kojim se lokacijama? Znači svaki mjesni odbor ima danas u isti dan u 15 sati podjelu darova. Evo i kakve su reakcije djece, starijih? Djeca su naravno vesela čim vide Djeda Mraza. Malo su sramežljivi, vidi se da nisu baš zainteresirani za pjevanje. A evo kako su bajkeri završili u pratnji Djeda Božićnjaka. Pa evo, ovdje smo, aktivan smo klub, dosta smo uključeni u sva događanja ovdje u našem mjestu, u općini, i bila je inicijativa da se ovdje angažiramo na ovom događanju, da svi zajedno malo tu priličimo, podignemo na višu razinu ovu podjelu poklona djeci, pa smo napravili jednu povorku, tu smo po svim ulicama kroz selo prošli, ljude pozvali da dođu, da se pridruže na ovu ceremoniju podjele darova. Ova tradicija najviše veseli mališane, ali i starijima dobro dođe druženje u prirodi. Svake godine okuplja se tu sve više djece i odraslih, a čak ni hladnoća im ne kvari veselu atmosferu. KUD Mihovil Krušlin i ove je godine 19. put za redom podario Šenkovljane svojim tradicionalnim božićnim koncertom. Gledatelji su mogli uživati u bogatom programu jer su uz vlastite snage okupili i brojne goste. Ovogodišnji gosti su bili raznoliki. U posjete nam je došao KUD Pavurija iz mjesta Dubrovci pokraj Duge Rese. S njima smo nedavno evo počeli suradnju i predstavili po tradiciji, kao što predstavljamo folklor cijele Hrvatske, oni su predstavili svoj paurski kraj. Pa su nam onda gosti bile i pjevački zbor Fiolice, naše domaće učiteljice osnovne škole Ivana Perkovca, ali ponešto drugačijoj ulozi, i mislim da su to dobro odradile. A konačno treći gost je bio nešto poseban izbor, stranac, znači Amerikanac sa sjedištem u Berlinu, nekadašnji član grupe Pletersi, i podsjetio nas je na sve nekadašnje hitove i naših roditelja i nas i klinaca. Riječ je o Keith Tynesu, izvođaču s bogatim iskustvom, koji je jedno vrijeme bio član grupe Platters, poznate po nezaboravnim hitovima The Great Pretender i Only You. Oh, the crowd was amazing. I mean, they applauded without being prodded to applaud now, and they did it on their own. And at one point, though, I was holding a long note in The Greatest Love of All, and I was holding it like, and all around the world, everywhere in the world, if I would do that, they would go, oh my god, oh my god, oh my god. Nothing happened, and so I thought, okay, forget about it. Forget about it. That's okay. They applauded everywhere else they were supposed to, and in some places where I didn't expect. Kita je u Šenkovec dovelo njegovo prijateljstvo sa sinom načelnika općine. I've been one of the best friends of Ivan Prelić for going on 3 years. And we are really very, very close. He's a very, very good friend of mine. And I went last year in the summer to his parents' summer home and met Alec and Diana. And they fell in love with me. So I'm kind of adopted son, but I'm older than Alec and I'm older than Diana. So, but not a problem. They still love me like a son. Bila je ovo plodonosna godina za KUD Mihovil Krušlin, koji nastavlja i dalje s predanim radom na očuvanju baštine. Uvijek može bolje,
ali u skladu s mogućnostima i vremenom svih članova mislim da se radi, neprekidno održavamo probe, nastupamo, a nekako nam je taj božićni koncert uvijek ono nešto najljepše za što se pripremamo. Za sljedeću godinu, pa ne smijem sve reći, redovito raditi, htjeli bi zabilježiti pjev ovih naših cura koji je krasno pjevaju i htjeli bi ostvariti jedan osad zvuka, ali o tom potom, eto. Dobro raspoloženi Key Times odlično se zabavio u Šenkovcu i Hrvatskoj, koji su mu vrlo dragi. I love you guys. Being here is amazing and I just love being in Croatia. My first Croatian performance. Oh my goodness. This was so great. Thank you so much. You're so welcome. You're so lovely. Oh, I love you too. Okay. Only you.